Ponekad, kad neke stvari deluju nerešive, nema šanse, ovo se neće promijeniti ili jednostavno nekakva situacija ili neka okolnost koja te zadesi, a djeluje da nema šanse da se ovo reši. Mena misao koju često podelim sa ljudima koja te vraća u ono, bar onako bolje stanje, u, u neki osjećaj prvobitnog mira sa sobom. Ali, treba iznova iznova sebi ponavljati tu miso da bi se u različitim okolnostima mogli lakše prisjetiti toga i ponovo iskusiti ono što zapravo i tom mišlju koja budi taj novi osjećaj u vama da biste i izazvali taj ishod. Ta misa glasi. Živote, znam da ti možeš da rešiš Ono što ja ne vidim način kako se može riješiti. Dakle, ono kao, živote, ja znam da ti to možeš da rešiš. I onako, nekako samo pustite da to proteče, nastavite dalje i vidjet ćete zapravo ishode.